Jedni su uživali u dobrom jelu i piću, drugi u radiovalovima. Bjelovarski radioamateri prije 4 godine lansirali su prvi hrvatski radioamaterski balon, jučer drugi. Puštanje stratosferskog balona bila je prilika pokazati javnosti da radioamaterizam nije samo održavanje veza između dvaju korisnika, nego i puno više i da se njime štošta toga zanimljivoga može istražiti. Vrhunska oprema i 6 mjeseci pripreme trebalo je radioamaterima Bjelovarskog kluba Bilogora da opreme svoj radioamaterski balon. Stigao je iz Japana, a kada je sva oprema priključena, oprezno su ga napunili helijem kako bi teret nešto teži od 2 kg bio spreman za let. Na sebi ima, znači, kratkovalni odašiljač koji radi na 7 MHz da ga kolege mogu iz čitavog svijeta u principu hvatati. Zatim predajnik na 2 metra, to je za lokalne, znači, veze, šalje podatke, temperatura, voltaža baterije i GPS koordinati da ga možemo pratiti. Zatim dolje ima video prijenos, znači, na gigahercima. Tonski prijenos isto, znači, u te 3 kutije to spremljeno. Svi važni podaci na tim su kutijama ispisani na hrvatskom, mađarskom, engleskom i njemačkom jeziku, jer balon bi mogao na sve strane svijeta, ovisno o vjetru. Posljednje pripreme i lansiranje krenuo je prema Mađarskoj. Može se zadržati u zraku negdje oko 2 sata, može otići negdje 220-250 km. Kolege su isto tamo, znači, radioamateri iz Mađarske uključeni, to je jedan međunarodni projekt i svih iz 8 država je uključeni su radioamateri, u 40 država je obaviješteno, mislim, toliko daleko ne može otići, ali, znači, ove bliže države može. Kako je balon postigao visinu od 18 km, radioamateri su dobili i podatke o rasprostiranju radiovalova do kojih na zemlji ne mogu doći zbog smetnji različitih elektroničkih uređaja. Imaće i snimke leta te oko 700 fotografija. A balon je nakon sati 20 minuta sletio u mađarskom Sigetvaru. Ovim projektom nije ovoga cilj srušiti rekorde, ali idućem našim projektom bi sigurno to željeli napraviti. A koji je to idući projekt? Idući projekt bi trebao biti ovoga lansiranje, znači, prvog hrvatskog radioamaterskog satelita. Za to će im trebati oko 1,5 godine priprema i dosta novca. Stoga bjelovarskim radioamaterima želimo puno sreće. Pratit ćemo ih naravno i ako se vinu u orbitu i sve zanimljivosti donijeti u emisiji Dobro jutro Hrvatska.